Firence u Rim je pošao sam, bez zlata i srebra, u skroman dan, na ulici staroj, gdje tuga se krije, njegovo se srce od ljubavi smije. Rođen 1515. u Firenci, Filip Neri se odriče bogatstva i 1534. godine bez novca odlazi u Rim, gdje živi skromno, moli i pomaže bolesnima i siromašnima na ulicama. Nakon snažnog duhovnog doživljaja 1544. godine, koji mu je prema predaji fizički proširio srce, postaje svećenik 1551. godine te ubrzo stječe ugled blagog i mudrog ispovjednika. Oko sebe okuplja laike i svećenike te osniva oratorij, zajednicu za molitvu, duhovnu glazbu i humanitarni rad, koju je papa službeno priznao 1575. godine. Poznat po humoru, radosti i neobičnim metodama suzbijanja oholosti pod geslom "Budite dobri ako možete". Umro je 1595. Proglašen je svetim 1622. godine, a danas je zaštitnik Rima, humorista i mladih. Molitva svetom Filipu Neriju. O predragi moj sveti zaštitniče Filipe, stavljam se pod tvoje okrilje iz ljubavi prema Isusu. Zbog njegove ljubavi, koja je i tebe izabrala, molim tvoj zagovor kako bi me on u pravo vrijeme poveo u raj. Žarko te molim, usavrši me u istinskoj pobožnosti, poput one koju si i ti imao, prema Duhu Svetom, trećoj osobi presvetog trojstva. Onako kao što je on na pedesetnicu čudesno ispunio tvoje srce svojom milošću, pomozi i meni zadobiti sve potrebno za vječni spas. Pribavi mi njegovih 7 velikih darova, kako bi i moje srce gorjelo za vjeru i svetost. Izmoli za mene dar mudrosti, kako bih mogao više voljeti nebo od zemlje i znao razlikovati istinu od laži. Dar razuma, kako bi se u moj duh utisnula tajstva Božje riječi. Dar savjeta, kako bih mogao izabrati pravi put u dvojbama. Dar jakosti, kako bih se hrabro i ustrajno znao boriti s dušmanima. Dar znanja, kako bih mogao djelovati s čistom nakanom na veću slavu Božju. Dar pobožnosti, kako bih mogao postati pobožnim i savjesnim. Dar svetog straha Božjeg, kako bih u svim mojim duhovnim blagoslovima zadržao poštovanje, samozataju i trijeznost. Preblagi Oče, uzore čistoće i mučeniče ljubavi, moli za nas.